Pokupska dolina na ulazu u Karlovac je pod vodom. Kuće kao i postrojenje mesne industrije poplavljene su. Životinje srećom nemamo, kad smo znali imati svinje tu, onda su svinje znale plivati, onda smo imali problema većih, a sada ove godine nemamo, tako da nam je ipak lakše. Do stanovnika se može kamionom koji služi kao autobus ili čamcem, ali tako prijevozno sredstvo nemaju svi. I sada ovog časa mi tu čekamo da dođe pošiljka kruha i oni to voze stanovnicima koji ne mogu doći do hrane. Pa se tako mora brodom gdje se obično ide autom. Krizna područja obišao je hrvatski premijer i održao sastanak sa stožerom. Pohvalio je zajedničke napore svih ljudi na terenu i rekao da je u Hrvatskoj puno bolja situacija nego u susjednoj Italiji, gdje su poplave odnijele i živote. Velike oborine, velike suše. Ono što je nekad bio standard obrane jednom u 100 godina se mijenja. Dakle, u tome je cijeli efekt klimatskih promjena. Zašto stalno imamo svake godine godišnju konferenciju stranaka za borbu protiv klimatskih promjena? Zato što ovo što vidimo kod nas, na primjeru, se događa u cijelom svijetu, događa se svugdje, događa se brže i događa se u ekstremnim oblicima. Otprilike 300 objekata poplavljeno je na području Karlovačke županije. Nabujala mrežnica ušla je u kuće oko Duge Rese, a korana u Belajske Poljice. Nije pošteđen ni vatrogasni dom. Karlovac ima u izgradnji milijunski projekt sustava za obranu od poplava, ali on još nije gotov. 54 obiteljske kuće u koje je voda zaista ušla, sad radili se tu o podrumima, odnosno dnevnim boravcima, to je razlika je, ali je voda je u kućama. Jel? O dvorištima i gospodarskim objektima njih i ne brojimo. Znači to je nešto što je zaista, brojke su enormne. Sisak i Petrinja pred velikim su pritiskom. U Sisku je puklo 5 boks barijera u Savskom nasipu gdje je isprano temeljno tlo. Konjički klub pretrpio je štetu. Na sanaciju su usmjereni ljudi iz Hrvatskih voda i vojnici. Da bi što prije zatvorili taj prodor i na taj način omogućili uvjete da se postavi crpka i da se te vode vrate nazad u rijeku Savu, kako se omogućilo što brže prosušivanje ovoga područja, smanjile štete i pomoglo ovim udrugama koje su pretrpile štetu. Obilne kiše pokrenule su 20 novih klizišta u Varaždinskoj županiji. Od nedjelje vatrogasci su imali više od 1400 intervencija vezano za obranu od poplava. U sljedeća dva dana očekuje se manje kiše. Zbog toga bi narednog tjedna moglo doći i do opadanja vodostaja karlovačkih rijeka i do jednog metra. Marin Veršić, Al Jazeera, Karlovac.